našim odlukama išli smo u dva smjera. Prije svega omogućiti i dalje neometanu opskrbu naftnim derivatima širom Republike Hrvatske, a s druge strane ublažiti cjenovni udar koji uslijed eskalacije cijena nafte na svjetskim, odnosno regionalnom tržištu se dogodio. Upravo zbog toga naše odluke ticale su se s jedne strane ograničenja marži distributera, kako za benzin, tako i za dizel, odnosno za plavi dizel, a s druge strane i smanjenje trošarina na dvije od tri komponente ovih baznih goriva, budući na plavi dizel, kao što znate, se trošarine niti ne zaračunavaju. Ono što čemu svjedočimo proteklih dana, proteklih tjedana, zapravo je eskalacija na cijena svim tržištima energenata. Dakle, samo kratko za informaciju, jutros je cijena električne energije, cijena struje na referentnom tržištu u jednom trenutku dostigla 540 eura po megawatt satu. Prošle godine na isti dan to je bilo 62 eura, pretprošle 20. Kad govorimo o plinu na referentnom TTF tržištu, jutrošnja cijena plina bila je 320 eura megawatt sat, prošle godine na isti ovaj dan bila je 18 eura. S obzirom na ovakve cijene, na činjenicu da je cijena Brenta nafte jutros bila, kao što znate, u jednom trenutku prešla 120 dolara po barelu, u situaciji smo u kojem ne možemo predvidjeti do kad će ova eskalacija cijena ići. Upravo zbog toga automatsko, odnosno ograničenje marže s jedne strane, koje bi trebalo omogućiti distributerima da funkcioniraju, a s druge strane, činjenica da idemo u smanjenje trošarina, da se država odreče dijela prihoda, trebalo bi ublažiti udar. Nadamo se smanjenju, odnosno deeskalaciji sukoba, prekidu ratnih razaranja na Ukrajini, što bi posljedično, nadamo se, moglo dovesti do smanjenja tržišta. Međutim, to u ovom trenutku nitko u svijetu nije u stanju predvidjeti. Cijene futuresa za drugi, treći, četvrti kvartal ukazuju na potencijalno smirivanje cijena, na njihov pad, međutim, one su vođene, ja bih rekao, optimizmom i zdravom razumom. No, neovisno o tome, moramo biti spremni i na drugačije scenarije.